Danas ćemo prije vaših pitanja, koja će vjerojatno biti zanimljivija, govoriti o jednoj temi koja nas zanima, kao Domovinski pokret, mene kao kandidata za gradonačelnika grada Zagreba, naravno uz asistenciju profesora Dobrovića koji je tu jedan apsolutni autoritet, dakle vodoopskrba i odvodnja u gradu Zagrebu. Samo bih na početku podsjetio, grad Zagreb ima javni sustav vodoopskrbe prema našim podacima nekih 143 godine. Dakle, imao ga je nekoliko godina poslije Beča, puno godina prije Minhena. I ono što je možda najzanimljivije reći za naše građane, za naše sugrađane, da je cijena vode vrlo visoka. Vrlo visoka zbog toga što, ako pratite taj graf cijene vode, 1998. godine je to bilo na razini 4 kune i nešto, 4 kune 30 lipa recimo, a danas je 15 kuna i 20 lipa, to znam, jer sam plaćam taj račun i ne mogu vjerovati u stvari koliko se toga na neki način nalijepilo na osnovnu cijenu vode. Jedan od razloga je vjerojatno činjenica što Zagreb proizvede oko 300.000 kubnih metara vode, ali se u sustavu izgubi 47%, 48%, dakle možemo reći polovica nestane zbog neodržavanja vodovodne mreže. Ono što bih također volio naglasiti i reći je da kao netko ko živi u Zagrebu više od 25 godina, kad sam se doselio sam se u jednu malu zagrebačku ulicu na Trešnjevci i znam da je tamo bilo samo obiteljskih kuća i jedna zgrada u kojoj sam ja kupio sebi stan. Sada u toj ulici ima jako puno stambenih zgrada, ali niko nije mijenjao odvodne cijevi, dakle kanalizacijske cijevi. Čista fizika je u pitanju, dakle promjer te cijevi može trpiti protok koji trpi. Jedna stvar je kad imate kućanstvo sa četvero, petero, šestero ljudi, a druga stvar je kad na tom mjestu jedne obiteljske kuće napravite zgradu i onda se to multiplicira sa 10 pa i 15 puta. Danas mislimo da je jako važno poraditi na kvaliteti vode. Naime, zagrebačka voda se tradicionalno smatra kao zdrava i čista voda. To se ipak promijenilo. Mi znamo da postoje i starija crpilišta koja su isključena iz upotrebe zbog zagađenja, međutim ovo što se danas koristi je pod utjecajem poljoprivrede i u zadnjih 2-3 desetljeća je došlo do pogoršanja kvalitete vode, tako da definitivno možemo reći da se na tom problemu danas sustavno ne radi. Prilike za mlade u gradu Zagrebu i u cijeloj našoj domovini su se razvile određene subkulture. U gradu Zagrebu su recimo dvije značajne subkulture, jedna ta, ajde recimo, reperska, navijačka, druga subkultura bi bila ova malo, recimo, uvjetno rečeno, cajkaška. Ja ni jednu ni drugu ne pratim, ne slušam, ja dolazim iz jednog drugog glazbenog žanra. Znam samo da, ne znam, evo, kad je u pitanju ta cajkaška kultura, onda grad Zagreb i svojih sredstava i građani financiraju jednu radijsku postaju sa ozbiljnim novcima kroz godinu. A ovdje kada je u pitanju ovo, to je jedna pjesma koja je pjesma o Zagrebu. Do mene su došle post festom, dakle naknadno, i hvala vam na ovom pitanju, određene stvari koje bi mogle biti sporne kada je u pitanju izvođač. Moram samo reći i reći ću još jedan put javno da se oštro odgrađuje od bilo kakovih totalitarnih režima, od bilo kakvog antisemitizma koji mi se pokušava implementirati. Dakle, ja oštro osuđujem i s ovog mjesta to činim danas, sve zločine svih totalitarnih režima, dakle i ustaške, i četničke, i komunističke, smatram da ih treba apsolutno procesuirati.